dragi prijatelji, lijepo vas pozdravljam. Rajna Banovac s vama, autorica i trener za osobni razvoj. Evo za sada, moji su materijali potpuno besplatni i drago mi je što vam mogu pomoći na neki način. Iskoristite od ovoga što vam odgovara i što prihvaćate kao svoju istinu. U današnjoj epizodi govorimo o novcu i koliko nam novca zapravo treba. Podučavali su nas da je želja za novcem nešto loše, da su bogati ljudi zli i sigurno su stekli svoje bogatstvo na nečastan način. Učili su nas da nakon dodira s novcem moramo brzo oprati ruke kako se ne bi zarazili, jer novac je jako prljav. Pomagali su nam da u svojoj glavi stvorimo sliku kako novac ne raste na drvetu i da se za novac treba jako, jako pomučiti. Da treba mukotrpno raditi, odricati se svega, štedjeti. Na koncu, da nismo rođeni za bogatstvo jer smo rođeni u siromašnoj obitelji. Potkopavali su naše samopouzdanje i snove koje smo već kao djeca imali. Maštali smo: kada jednog dana budem imao puno novca, obići ću cijeli svijet, putovati od zemlje do zemlje. Kupit ću si lijepu kuću, auto, otvoriti vlastito poduzeće, vlastitu tvornicu, imati veliku obitelj koja će imati sve što joj treba. Maštali smo o tome da ćemo biti balerina, liječnik, glumac, vrhunski sportaš. Znali smo konkretno što hoćemo i nismo postavljali pitanje novca, jer ostvarenje želje automatski podrazumijeva i dovoljno novca. Maštali smo ne o raznobojnim papirićima koje nazivamo novac i zbog kojega se ljudi međusobno ubijaju, nego o onome što doista želimo biti, a novac je samo podloga i popratna pojava. Potom su nas podučavali preživljavanju. U nekim epizodama ili predavanjima govorili smo što znači preživljavanje. Preživljavanje je model življenja pod trajnim stresom koji ne dovodi do blagostanja, već do bolesti. Mozak, kada vidi opasnost, a to je strah od siromaštva, nalaže žlijezdama u našem tijelu da luče kemijske supstance koje dalje šalju informaciju našim organima da stanu s radom, odnosno da rade u hladnom pogonu, jer je energija i sve što je potrebno za funkcioniranje naših pojedinih sustava potrebno usmjeriti na lučenje kortizola i trošenje energije za stanje pripravnosti. Stanje pripravnosti postaje trajno i vrlo brzo dolazimo do pucanja, sagorijevanja, do obolijevanja, jer je naš imunološki sustav stavljen na čekanje. Naš probavni sustav radi usporenije itd. U ovoj ćemo epizodi govoriti o novcu, ne kako ga zaraditi kroz određene poslovne mogućnosti, već kako uspostaviti dobru novčanu energiju u našem životu i kako promijeniti negativni stav prema novcu općenito, naročito prema našim sposobnostima zarađivanja i uspostavljanja kvalitetnog života. Preživljavanje često uključuje posuđivanje novca, bilo od banke, bilo od prijatelja ili rodbine. Ovo drugo danas je ipak manje zastupljeno, jer smo već iskoristili sve prijateljske resurse i naši nas prijatelji počinju izbjegavati. Jer kako to da se niste u svom preživljavanju podignuli ipak na višu razinu, a oni eto trude se u svome životu uspostaviti ravnotežu, rade, uče, traže neka rješenja. A vi, što vi radite?
onda nam preostaje banka koja vrlo rado pomaže uz velike kamate. Posuđivanje novca nije ugodno ni za jednu stranu. Osoba koja posuđuje je depresivna, ima nisko samopouzdanje, a osoba koja daje također je neraspoložena i tužna i svakojaki osjećaj su u njoj. Kada bi posuđivali od drugih iz razloga da si platimo školovanje, pokrenemo neki svoj posao, tada bi i osoba koja posuđuje bila zadovoljnija i u tom će slučaju rado pomoći u većini slučajeva. Ako posuđujete novac da biste kupili auto, otišli na putovanje i plandovali, kupili neke uređaje u kući, a k tome tražite novac od osobe koja to nema, ej, tko je tu lud? Posuđivanje nikad neće potrajati dugo, izgubit ćete prijatelje, ali i vlastito samopoštovanje. Ugnjezdit ćete se u statusu žrtve. Kako je biti žrtva? Je li to ugodno iskustvo? Vole li ljudi družiti se sa žrtvama? Ljudi traže za svoje društvo heroje, probitačne ljude, ljude koji se nešto trude, ljude sa pozitivnim stavom, uspješne ljude. Sa žrtvama se eventualno bave državna tijela. Ako ste žrtva iz bilo kojeg razloga, tada se obratite državnoj službi koja se bavi žrtvama. Mi nismo financijski educirani, niti svoju djecu učimo kako se upravlja vlastitim budžetom. I naša djeca troše do kraja i kupuju stvari na kredit. Što prije uputite svoje odraslo dijete na tečaj o financijskom zdravlju. Postoje i tečajevi za djecu, kako uštedjeti, kako imati cilj zbog kojega štedimo i kako prepoznati što nam je bitno imati, zbog čega kupujemo nešto. Nekad su ljudi u bankrotu bili hodači. To znači da su obilazili razna mjesta tražeći zaposlenje ili udruživanje u nekom poslu. Prihvaćali su se bilo kakvog posla kako bi zaradili za preživljavanje. Hodači su nekad ulazili u knjižnice da bi se ugrijali ili na javna mjesta gdje se okuplja mnogo ljudi ne bi li dobili besplatno piće ili koji novčić. Međutim, danas su ljudi pali u apatiju očekujući od nekog drugog da se brine za njih, bilo da je to socijalna skrb ili djeca, ako ih imaju, ili bliski rođak. Kada dobiju savjet ili ponudu za neki posao, glatko to odbijaju. Naprosto, navikli su se ne raditi, naročito ne posao ispod njihovih kvalifikacija. Nezaposleni i siromašni ljudi razvijaju karakter zavisti. Drugi su im krivi za stanje u kojemu jesu, pričaju drugima kako su nekad bili uspješni, ali su im drugi to oduzeli. Govore kad bi on imao toliko novca kao netko drugi, znao bi bolje što bi s tim novcem, promijenio bi ovo ili ono. Ovi ljudi, da i dobiju neki novac, brzo bi ga potrošili na nebitne stvari. Ne bi investirali u nešto jer ne uče o investicijama i nisu spremni na iskorak u dugoročnom smjeru na putu prosperiteta. Lako se padne na dno, u vrlo kratkom razdoblju, a podizanje traži stostruku snagu i mnogo vremena i strpljenja. Sada ćemo razmotriti duhovnu ekonomiju, odnosno duhovnu stranu novca. Novac je energija i to moćna, inteligentna energija. Sve je oko nas energija, pa i mi sami smo energija koja vibrira na određenoj frekvenciji. Mi smo antena koja privlači i odašilje. Što ćemo privlačiti i što ćemo odašiljati, to je naša moć izbora. Izbor nam je dan i stalno smo pred nekim izborom, pa makar što ćemo kuhati danas za ručak.
postoje tri glavne energije: ljubav, novac i zdravlje. Upitajmo se prvo koliko ljubavi šaljemo. Ako smo usamljeni, ako nam nedostaje ljubav, to znači da svoju antenu trebamo podesiti na način da svojim mislima i postupcima poručujemo svemiru da smo ljubav. Isto se odnosi na zdravlje i novac. Ako brinemo o svom zdravlju, a naročito o zdravlju misli, tada ćemo biti zdraviji. Energija novca isto tako traži ljubav, prihvaćanje, a ne mržnju i strah od oskudice. Sada ćemo navesti nešto iz predavanja moje drage prijateljice Asije Brzović, kojim smo, evo, naša grupa, svojevremeno imali priliku prisustvovati. Na mom YouTube kanalu pod nazivom Rajna Banovac pronađite intervju s Asijom, upoznajte je, a moguće da vam može pomoći kao astrolog, homeopat ili coach. Intervju možete pronaći na mom blogu rajnabanovac.com. Svakako se pretplatite na primanje korisnih sadržaja i pretplatite se na YouTube kanal. I hvala vam na tome. Uživajte u obilju materijala. Dakle, Asija je navela da prema Harv Ekeru postoji 17 elementarnih razlika koje razlikuju bogate ljude od siromašnih. Svaka od ovih razlika je duboko ukorijenjena u našu podsvijest, odakle se izravno manifestira u našem stvarnom životnom iskustvu. E, idemo sada redom. Bogati ljudi vjeruju da oni sebi kreiraju životne prilike, dok siromašni ljudi vjeruju da je nemoguće utjecati na život i da se on jednostavno događa sam od sebe. Bogati ljudi imaju novac da bi stvarali još više, dok siromašni imaju novac da ga ne bi izgubili. Bogati su ljudi odlučni u namjeri da budu bogati, dok siromašni samo imaju želju da budu bogati. Postoji ogromna razlika između odlučnosti i želje. Odlučnost je potpuna posvećenost svom cilju i tijelom i duhom. Želja je nedostatak odlučnosti. Bogati ljudi njeguju misli bogatstva. Siromašni ljudi njeguju misli siromaštva, straha i neimaštine. Bogati ljudi su fokusirani na nove mogućnosti i izazove. Siromašni ljudi, oni su usredotočeni na prepreke. Bogati ljudi vole bogate ljude i druže se s njima. Siromašni ljudi mrze bogate ljude i osuđuju ih. Bogati ljudi se poistovjećuju s bogatim ljudima, a siromašni se poistovjećuju sa sličnima sebi. Bogati ljudi su spremni da potiču i promoviraju sebe i svoje vrijednosti. Siromašni ljudi nisu spremni za to. Bogati ljudi su veći od svojih problema, a siromašni ljudi su manji od svojih problema. Bogati ljudi cijene poklone i komplimente, siromašni ljudi se toga stide. Bogati ljudi hode da im se plati sukladno rezultatima, siromašni ljudi hode da im se plati po vremenu, po satu, po nadnici. Bogati ljudi misle o uspjehu, siromašni ljudi ne misle o uspjehu. Bogati ljudi imaju ideje i žele ih raširiti u mreže ideja. Siromašni ljudi nemaju ideje i žele samo plaću na kraju mjeseca. Bogati ljudi dobro upravljaju novcem, siromašni ljudi ne upravljaju dobro novcem. Novac radi za bogate ljude. Siromašni ljudi rade za novac. Bogati ljudi djeluju unatoč strahu koji osjećaju. Siromašni ljudi dozvoljavaju da ih strah onesposobi. I na kraju, bogati ljudi stalno uče i razvijaju se, dok siromašni ljudi misle da već znaju dovoljno. Dragi moji slušatelji, prijatelji, pratitelji, pretplatnici, evo, još ćemo govoriti o energiji novca, a sada da zaključimo,
da naša sudbina i financije ovise o nama, o našem sustavu vrijednosti, o našem samopoštovanju i otvorenosti za napredak, a naročito o emocijama koje razvijamo prema novcu i životu općenito. Lijepo vas pozdravljam, s vama je bila Rajna Banovac.